Dobar dan, lijepi pozdrav još jedanput. Dakle, mi u Hrvatskoj imamo najviše oboljelih od hripavaca u posljednjih 40 godina. I sad, naravno, stručnjaci koji imaju o tome nešto reći cijelo vrijeme ukazuju da takav broj slučajeva nismo imali od 1980. godine, kažu da je mala procijepljenost i to su sve činjenice. Ali onda kad uđete u dubinu u stvari, onda zapravo ostanete duboko zaprepašteni. Dakle, ta lakoća kojom i resorni ministar, a i iz Hrvatskog zavoda za javno zdravstvo optužuju roditelje da nisu procijepili djecu je zaprepaštava. Dakle, o čemu je riječ? Djeca se cijepe protiv hripavca u najranijoj životnoj dobi i cjepivo prestaje djelovati nakon 5. godine života. A nakon 10. godine uopće ne štiti. I mnoge zemlje su se odlučile imati redovito cijepljenje, to je booster doze, trovalentnog cjepiva između 11. i 15. godine i na taj način su zaista smanjili broj zaraze od hripavaca. U Europi je to 19 zemalja. Ja neću vam posebno nabrajati, ali samo možda recimo Austrija, Belgija, Češka, Francuska, Cipar. Mi se na to nismo odlučili. Mi danas cijepimo djecu, cijepimo dvovalentnim cjepivom, samo da uvedemo trovalentno cjepivo, cjepivo koje postoji, cjepivo koje je na tržištu, cjepivom koji se može cijepiti, mi bi apsolutno spriječili zarazu od hripavca, nego smo sad, djeci, nakon što je prošla korona, nakon što su za vrijeme korone bili u izolaciji, što danas radimo? Djecu stavljamo u izolaciju koja su zaražene, u izolaciji su dva tjedna, najbliži, dakle ako imaju braću, sestre i ostalo su jednako tako u izolaciji, dobivaju antibiotik, ali recimo da se domislimo opcije, varijanti, da umjesto dvovalentnog cjepiva imamo trovalentno cjepivo, da djeca koja se danas redovito normalno cijepe, samo dodamo i cjepivo protiv hripavca, to našim stručnjacima za zdravstvo nije palo na pamet. Ali zamislite što im je palo na pamet. Palo im je na pamet nabavljati sve one, dakle, sve testove. I sad mi imamo one redove gdje se testira protiv hripavca, ustanovimo da neko ima hripavac, ali tako daleko da nešto što je uobičajeno i što je normalno ne činimo. Moram priznati da možda je jedno pitanje koje želim postaviti resornom ministru, a i Hrvatskom zavodu za javno zdravstvo, tko nabavlja te testove kojim ustanovljamo da netko ima hripavac? Možda je opet nečiji sin ili neko prepoznao pravi trenutak i pravi trenutak da naruči testove i da imamo one redove i onda imamo snimke redova gdje se neko testira. Dakle, stvar koja je vrlo jednostavna, stvar koja je poznata, cjepivo koje ne treba istraživati, cjepivo koje je na tržištu, cjepivo gdje već 19 zemalja Europske unije to koristi, mi na to žmirimo i samo lijepo konstatiramo. Ovaj put smo krivi do roditelji koji ne cijepe djecu, ali roditelji koji žele cijepiti djecu ne mogu cijepiti djecu jer cjepivo, odnosno te booster doze kod nas nema. Dakle, stvar gdje se apsolutno pokazalo opet nepripremljeno, olako, ta lakoća kojim se odnosimo prema tome zaprepaštava. Ja sam nedavno bila na jednom okruglom stolu gdje zapravo su govorili o potrebi edukacije i djece i roditelja o potrebi cijepljenja i onda je gospođa jedna rekla, znate, cijepit je kao kad obaveza, kao kad perete zube. Da, ali ako imate s čim, a u Hrvatskoj nemate s čim. Pri tom moram reći da imaju zemlje koje su već odlučile i trudnice cijepiti protiv hripavca jer na taj način mogu novorođenče zapravo zaštititi. Moje ključno pitanje, zašto odgovorni nisu odradili svoj posao i da li čekamo da neko dijete umre pa da se sjetimo svega onog što je radio dr. Andira Štampar i koji je govorio i naglasio potrebu procjepljivanja nečeg što je zapravo doseg ljudske civilizacije. Hvala lijepo. Kratko i jasno. Pitanja? Imate li vi nekakvu pretpostavku zašto je to?
Teško mi je reći koja je pretpostavka, ali ono što je ta nepripremljenost, to da ta lakoća kojom se roditelje za to optužuje, zapravo nekako zapropaštava. Hrvatski zavod za javno zdravstvo, između ostalog, je njegova zadaća da pazi što se događa. Dakle, nije nikakva novina da se reklo nakon svega onog situacije koju smo imali s COVID-19, odnosno s koronom, da će i dalje neke boleštine koje su bile zaboravljene će se i dalje javljati. I umjesto da se to sve zajedno pripremi, da se reagira na vrijeme, mi reagiramo apsolutno krivo. Ne cijepljenjem, nego testiranjem. Bez, naravno, za testiranja ide antibiotik, 2 tjedna izolacije, to je i za testiranja. Umjesto da se cijepilo, pa bi bilo sve okej. Okay.